Odustajem od svih traženja pravde, istine, odustajem od pokušaja da ideale podredim vlastitom životu, odustajem od svega što sam još jučer smatrao nužnim za nekakav dobar početak ili dobar kraj. Vjerojatno bih odustajao od sebe sama, ali ne mogu, jer ko će ostati ako se svi odreknemo sebe i pobjegnemo u svoj strah? Kome ostaviti grad? Ko će mi ga čuvati dok mene ne bude, dok se budem tražio po smetištima ljudskih duša, dok budem onako sam bez sebe glavinjao, ranjav i umoran u vrućici, dok moje oči budu rasle pred osobnim porazom? Ko će čuvati moj grad, moje prijatelje? Ko će Vukovar iznijeti iz mraka? Nema leđa jačih od mojih i vaših i zato ako vam nije teško, ako je u vama ostalo još mladenačkog šaputanja, pridružite se. Netko je dirao moje parkove, klupe na kojima su još urezana vaše imena, sjenu u kojoj ste istodobno i dali i primili prvi poljubac. Netko je jednostavno sve ukrao, jer kako objasniti da ni sjene nema? Nema izloga u kojem ste se divili vlastitim radostima, nema kina u kojem ste gledali najtužniji film, vaša je prošlost jednostavno razorena i sada nemate ništa. Morate iznova graditi prvo svoju prošlost, tražiti svoje korijenje, zatim svoju sadašnjost, a onda ako vam ostane snage uložite je u budućnost i nemojte biti sami u budućnosti. A grad, za nj ne brinite, on je sve vrijeme bio u vama, samo skriven da ga krvnik ne nađe. Grad, to ste vi. Ovo su prizori koji sami za sebe sve govore. Samo nekoliko godina ranije sve je bilo drugačije. Vukovar je živio svojom svakodnevicom, usporeno i tiho, koju bi tek povremeno razbijao nemirni Dunav. Sijamski povezani, Dunav i Vukovar uvijek su bili jedno i vrlo su često jedan drugom određivali sudbinu. Bilo koji namjernik to će brzo osjetiti i možda tek tada shvatiti zašto Vukovarci tako duboko vole svoj grad i rijeke. I možda bi ljubav grada i svojih stanovnika bila i dalje samo zatajna i skrivena da nisu došle 90.
1991. godine Vukovar je gorio. Ekstremni dio Srba, potpomognut službenom srpskom politikom i JNA, krenuo je u otvorenu agresiju na Republiku Hrvatsku. Vukovar je bio među prvim napadnutim hrvatskim gradovima. Više od 600 tenkova i oklopnih transportera, zrakoplovi, brodovi, više tisuća dobro naoružanih vojnika s logističkom potporom iz Srbije danonoćno je pokušavalo okupirati grad i pokoriti njegove branitelje. A tek nekoliko stotina gardista i policajaca, te oko 1000 vukovarskih građana bez vojnog iskustva branilo je svoj grad, dom i domovinu. Srpskom agresoru nikada vjerojatno neće biti jasno kako je jedna uhodana i u teoriji opisana vojna doktrina doživjela potpuni debakl. Obrana Vukovara postala je primjer za mnoga vojna učilišta, iako dvojimo da će i najveći vojni stratezi shvatiti što se dogodilo u Vukovaru 1991. godine. Teško je mnogima objasniti što znači vlastitim životom dati svom gradu još nekoliko minuta života. I tako više od 100 dana. Tek kada se više nisu imali čime braniti, agresor je 18. studenoga 1991. godine okupirao Vukovar. Okupirao je potpuno razoreni grad. I nikada više Vukovar neće biti grad kakav je bio dok na njega nisu počele padati agresorske granate. Vukovar je do tada bio grad sa razvijenim gospodarstvom i povoljnim zemljopisnim položajem, koji je jamčio perspektivni razvoj grada. Današnji Vukovar bio je još u predpovijesno doba gusto naseljen, a brojna arheološka nalazišta samo potvrđuju tu činjenicu. Po Vučedolu, kao jednom od tih nalazišta, ime je dobila i poznata kultura eneolita, a poznata vučedolska golubica, simbol vučedolske kulture, pripada upravo toj razvojnoj fazi. Kroz desetljeća Vukovar su pohodili narodi indoeuropskog podrijetla, nakon njih Kelti, a potom i Rimljani, kada je započeo značajni gospodarski razvoj. Nakon propasti Rimskog carstva na ovo područje početkom 7. stoljeća dolaze Hrvati, a sredinom 10. stoljeća i Mađari. Iz toga razdoblja kao potvrda nastajanja gospodarskih procesa, Vukovar, odnosno tadašnje Vukovo, 1231. godine dobiva status slobodnog kraljevskog grada. Povelja koju je dao herceg Koloman potvrđuje prava koja su njegovi stanovnici već imali, a riječ je o pravnom i političkom uređenju. Prije Vukovara u Hrvatskoj su status slobodnog kraljevskog grada imali samo Varaždin i Perna. U 16. i 17. stoljeću Vukovar je bio pod vlašću Turaka, koji su ga po napuštanju opustošili i zapalili. Slijedi razdoblje Austrijskog carstva, a potom i Austro-Ugarske vladavine, kada Vukovar postaje sjedištem Srijemske županije. U 18. stoljeću vukovarsko vlastelinstvo kupuje Filip Karlo von Eltz, nadbiskup iz Mainza. Od tadašnjih 4000 stanovnika Vukovar se brzo razvija i 1991. godine već ima 45.000. Među njima su bila brojna poznata, ne samo hrvatska nego i svjetska imena, poput prvog hrvatskog nobelovca Lavoslava Ružičke, koji je 1939. godine dobio Nobelovu nagradu za kemiju, pa istaknutog hrvatskog književnika i dramaturga Nikole Andrića, koji je utemeljio Hrvatsko narodno kazalište u Osijeku. Zatim poznatih franjevaca pisaca Josipa Jankovića, Grgura Čevapovića, Antuna Tomaševića i svjetski poznatog kolekcionara doktora Antuna Bauera, utemeljitelja Vukovarskog muzeja i zbirke Bauer. Vukovar je grad koji je 1891. godine imao gimnaziju. Prvi je liječnik radio u Vukovaru 1736. godine, a 1857. otvorena je prva bolnica. Još sredinom 19. stoljeća Vukovar ima svoje novine na njemačkom jeziku. Sve ovo pratilo je i razvijeno gospodarstvo s razvijenim obrtom i trgovinom. Vukovarci su u 18. stoljeću imali više od 30 cehova, među kojima je najrazvijeniji bio ceh ribara. Još u 19. stoljeću u Vukovaru djeluje brodogradilište Banhajer,
a prvi je parobrod prošao Dunavom kod Vukovara 1831. godine, da bi samo 10-ak godina kasnije uspostavljena stalna parobrodska linija od Pešte do Đerdapa. Razvijena je i poljoprivreda, posebice ratarstvo, a prvo veće industrijsko poduzeće bila je kudeljara u kojoj je radilo 300 radnika. Otpad od prerade kudelje bio je glavno pogonsko sredstvo za dobivanje električne energije, pa ne čudi što je još 1909. godine Vukovar imao javnu rasvjetu. Kada je zbog povoljnog položaja uz Dunav i blizine željezničke pruge Čeh Thomas Bata osnovao tvornicu po uzoru na svoje pogone u mjestu Zlinu, počeo je snažni razvoj proizvodnje gume i obuće. Od 1931. kada je tvornica dobila ime Bata, do početka 90-ih, kada se zvala Borovo, ova je tvornica s nekoliko stotina narasla do 23.000 zaposlenih. Tvornica Bata preuzela je sredinom 30. godina i tekstilnu industriju Stolin, koja se kasnije, zajedno s drugom tekstilnom tvornicom Müller, razvija u Vutex, jedno od najvećih proizvođača pokrivača u Europi. Borovo i Vutex te Vupik kao jedan od najrazvijenijih poljoprivrednih kombinata te raznoliko privatno poduzetništvo temelj su gospodarskog razvoja vukovarskog područja. Kada su 1990. godine u Hrvatskoj održani prvi višestranački parlamentarni izbori i kada su Hrvati konačno dobili svoju državu, u Vukovaru su počeli problemi. Desetljećima instruirani tezama kako su ugroženi narod, dio Srba započinje velikosrpsku promidžbu s ciljem stvaranja Velike Srbije. Ekstremni dio vukovarskih Srba brzo je prihvatio takovu promidžbu, dakako bez temelja i argumenata. Čak što više, iako manjina sa 14.500 stanovnika i 32,3% u odnosu na Hrvate, kojih je u Vukovaru 1991. godine bilo 21.100 ili 47,2%, upravo su Srbi u Vukovaru bili predodređeni za gotovo sva direktorska mjesta. Sličnu sudbinu uz Hrvate proživljavaju brojne nacionalne manjine, poput Mađara, Rusina, Ukrajinaca, Nijemaca. Umjesto bilo kakve nacionalne ugroženosti, Srbima su zapravo bile ugrožene privilegije koje su u doba komunizma uživali 45 godina. Hrvati i ostali narodi u Vukovaru željeli su samoravnopravnost, sukladnu nacionalnom sastavu, no umjesto civiliziranog razgovora dobili su oružanu agresiju. Vukovarska ratna tragedija otpočela je 2. svibnja 1991. godine masakrom 12 hrvatskih policajaca u Borovu Selu. U tome trenutku bilo je potpuno jasno kako dolaze krvavi dani i mukotrpne borbe za svoj grad. Većina Srba odmah nakon događaja u Borovu Selu odlazi iz Vukovara u Srbiju, gdje s četnicima i JNA priprema plan sustavnog napada i uništavanja Vukovara. Više od 3 mjeseca srpski je agresor razarao dio po dio grada. Nakon okupacije Bogdanovaca i Marinaca, mjesta s većinskim hrvatskim stanovništvom, okruživši ga u cijelosti. Jedina mogućnost ulaska u Vukovar bila je kukuruzna cesta, ali je i ona nakon nekog vremena presječena. Vukovar i njegovih 1800 branitelja bili su odsječeni od ostalog dijela Hrvatske. Razoreni su poznati vukovarski objekti, vodotoranj, dvorac grofa Elca, bolnica, crkve, gimnazija. Hrabrošću su vukovarski branitelji zaustavili srpskog agresora i omogućili ostalom dijelu Hrvatske vrijeme za naoružavanje i kvalitetniju pripremu obrane.
Živjeti u paklu tisuća i tisuća razornih projektila koji su nemilice padali u gradu bez dovoljno hrane, vode i lijekova, moglo se samo zbog dana koji je trebao donijeti pomoć, pobjedu i slobodu. Za Vukovar i Vukovarce taj dan nije došao. Na sramotu cijele hrvatske granice slobodnog hrvatskog Vukovara sve su tješnje ocjene zapovjedništva obrane grada. Za Radio 101 javlja Siniša Glavašević. Dok civilno stanovništvo gubi orijentaciju u vremenu jer iz skloništa više ne razlikuje dan od noći, hrvatska linija obrane čini sve da zadrži neprijateljsko nadiranje. Ipak preko 1000 mrtvih i velik broj onih za koje se ni ne zna gdje su, ostaće mrlja na licu one Hrvatske kojoj ni 85 dana nije bilo dovoljno da konkretno i djelotvorno pomogne najvećem simbolu svoje obrane i ponosa. U ovom trenutku ulične borbe vode se u naselju Borovo, u Slavonskoj ulici, zatim na Sajmištu u Masarikovoj i Preradovićevoj ulici, dok se u zaleđu naselja Borovo kod Silosa vodi uglavnom borba sa distance teškom artiljerijom. Ako je za ostali dio Hrvatske 12 ranjenika velik broj, za Vukovar je to još dobro s obzirom na opće stanje obrane. Intenzitet razornog djelovanja projektila koji padaju na grad sve je veći, tako da je u posljednjih 1 sat palo novih 70 granata. Ovdje se, nakon izjava predsjednika Republike Hrvatske gospodina Tuđmana, još vjeruje u pomoć, ali se strahuje da bi ona mogla doći prekasno, jer bolničke ruševine ne mogu dovoljno dobro odgovarati zahtjevima ratišta. Intenzivni telefonski kontakti s političkim prvacima upozoravaju neprestano na ono što bi se moglo dogoditi i što se događa ranjenicima. Infekcija je već uzela svoj danak, a sanitetske potrebe rastu. Istovremeno, neprijatelj koristi sva zabranjena sredstva u želji da pokori grad kojeg nema. Tako se već danima koriste zapaljive bombe i bojni otrovi, a zvjerstva prilikom zarobljavanja posebice civila traju već dugo. Zato je nužno da Hrvatska na svojoj najistaknutijoj istočnoj barikadi odmah učini sve da Vukovar dobije tračak svjetlosti od Vinkovaca. Gotovo 3 mjeseca odavde su izlazili apeli i ljutnje istovremeno. Činilo se sve da Hrvatska i svijet dobiju pravu sliku stanja kako bi se onemogućilo bespotrebno prolijevanje krvi, ali pravog praktičnog odgovora još nema. Možda će sljedeći sati za 15.000 još živih majki, staraca, bolesnih i nemoćnih biti bolji. Umjesto očekivane pomoći, vukovarski su branitelji, civili, djeca, žene i starci pali u ruke razgoropađenog neprijatelja. Izbezumljeni neočekivanim otporom malobrojnih branitelja, srpski je agresor svoj bijes iskalio na nedužnim civilima, djeci i ženama. Više od 200 ranjenika i bolničkog osoblja iz Vukovarske bolnice ubijeno na Ovčari. Više od 5000 osoba odvedeno je u logore širom Srbije, odakle se mnogi nisu nikada vratili. Dok su se provodila masovna strijeljanja i ubojstva, dotle su predstavnici međunarodne zajednice, Crvenog križa i europskih promatrača mirno šetali razorenim vukovarskim ulicama. Nisu ništa učinili za spas stotine ranjenika i civila koji su nedaleko od njih brutalno ubijani. Nije opravdanje kako nisu mogli vjerovati da će Srbi učiniti pokolj i poslati u logor tisuće nedužnih osoba. Vukovar je od 18. studenoga 1991. godine prestao biti grad većine Vukovaraca. Izgnani iz svoga grada i svoga doma, više od 31.000 Vukovaraca utočište je pronašlo u čak 570 mjesta diljem Hrvatske i inozemstva. Umjesto mjesec, dva, kako se većina nadala, ondje su ostali 6, 7 pa i više godina. Nažalost, još goru sudbinu doživjeli su svi oni koji su odvedeni u srpske logore, Stajićevo, Srijemsku Mitrovicu, Begejce, Niš. Mnogi se otuda više nisu vratili, a svi oni preživjeli i razmijenjeni svjedoci su ponižavajućih tortura i mučenja neprimjerenim bilo kakvim civilizacijskim vremenima. U Vukovaru više nije ostalo ništa. Nije bilo kuća, zgrada, drveća, ptica. Grad je doživio svoje najmračnije godine, tijekom kojih su Srbi pokušavali stvoriti nekakvu krajinu, u kojoj je Vukovar trebao biti glavni srpski grad.
Nikada im to nije uspjelo jer im Vukovar nije nikada ni pripadao. Vukovar je čekao svoje prognane stanovnike. Vukovarci u progonstvu nisu čekali povratak prekriženih ruku. Već u siječnju 1992. godine počinje s radom povjereništvo za općinu Vukovar, na čijem je čelu bio Stjepan Vil, dok se iz logora nije vratio Marin Vidić-Bili. Iste godine utemeljuje se nova organizacija općinske uprave s potrebnim odjelima, a krajem te godine novim teritorijalnim ustrojstvom Hrvatske grad Vukovar ulazi u sastav Vukovarsko-srijemske županije i postaje njenim sjedištem. Osnivaju se gradsko poglavarstvo i gradsko vijeće. Prvi gradonačelnik bio je Mirko Nikolašević, a nakon njegove smrti gradonačelnik je dr. Jure Kolak. S gradsku upravu Vukovarci u progonstvu organiziraju praktično i sve ostale institucije nužne za koliko toliko normalan život prognanika. Tako u Zagrebu djeluju općinski sud, policijska uprava i većina gospodarskih poduzeća poput Borova, Vupika, Drvoprometa, Veleprometa, vodomaterijala, građevinara, Hrvatske elektroprivrede i vodovoda, a u Vinkovcima rade Vutex Fenix i Hidromont. Iznimno je aktivan Crveni križ, pružajući humanitarnu pomoć, a diljem Hrvatske prognani Vukovarci osnivaju klubove Vukovaraca. Iako u otežanim uvjetima, aktivnošću se ističe Gradski muzej, koji svojim brojnim izložbama skreće pozornost europske i svjetske javnosti na tragičnu vukovarsku 1991. godinu. Prognani vukovarski školarci zajedno sa svojih 238 učitelja organiziraju nastavu u osnovnim i srednjim školama širom Hrvatske, a 80-ak njegovateljica nastavilo je skrbiti za djecu predškolskog uzrasta. U progonstvu djeluju Radio Vukovar i ponovno se tiskaju vukovarske novine, a brojnim knjigama, čiji su autori prognani Vukovarci i izložbama vukovarskih umjetnika, nastoji se upozoriti na zločin protiv civilizacije i potaknuti vjera u povratak. Tome svoj doprinos daju udruge, proistekle iz Domovinskog rata poput Vukovarske majke, Hvidre, Udruge branitelja Vukovar 91., Društva hrvatskih udovica Domovinskog rata, Hrvatskog društva bivših zatočenika srpskih koncentracijskih logora i udruge Hrvatska žena Vukovar. U to vrijeme u Vukovar i Hrvatsko Podunavlje dolaze međunarodne snage pod nazivom UNPROFOR, koje su po planu Cyrusa Vansa trebale osigurati povratak prognanika. Umjesto toga zatečeno je stanje još više zacementirano i u Vukovar se nije vratio niti jedan prognanik. Ništa bolje nije bilo niti nakon novog mandata međunarodnih snaga pod nazivom UNCRO, a 1996. godine međunarodna zajednica uspostavlja i UNTA-S na čelu sa prijelaznim upraviteljom Jacques-Paul Kleinom, čime se postupno stvaraju temelji za povratak. Izabrano je i novo poglavarstvo na čelu s Vladimirom Štenglom, a na okupiranom području započinje djelovati prijelazna policija. Zatečeno stanovništvo dobiva hrvatske dokumente i postupno se otvaraju cestovni i riječni pravci. Konačno se na granici zavihorila hrvatska zastava. U drugoj polovici 1996. godine odvija se reintegracija svih javnih poduzeća. Uspostavlja se reintegracija školstva, zdravstva, sudstva, a potkraj te godine u Vukovar je prvi puta došao prvi predsjednik Republike Hrvatske, dr. Franjo Tuđman. Hrvatska vlast donosi nekoliko zakona potaknutih stalnim interesom međunarodne zajednice, poput Zakona o oprostu, djelovanju zajedničkog vijeća općina i Zakona o konvalidaciji. U travnju 1997. godine održavaju se lokalni izbori na kojima većinu glasova u Vukovaru dobija HDZ, čiji su članovi tijekom predizborne kampanje u hotelu Dunav gotovo stradali kada je na njih nasrnula skupina ekstremnih Srba. Novoustrojeno gradsko vijeće uz vijećnike HDZ-a čine i vijećnici SDSS-a te nezavisni vijećnici. Konstituiranje vlasti u Vukovaru bio je mukotrpan postupak, uzrokovan srpskom nekooperativnošću, ali i potporom međunarodne zajednice proturječnim srpskim stavovima. Za gradonačelnika Vukovara ponovno je izabran Vladimir Štengl, a u ljeto 1997. godine uredi gradskog poglavarstva sele u Vukovar. To je ljeto vlakom mira u Vukovar simbolično došla cijela Hrvatska,
čime je i službeno omogućen potpuni povratak hrvatske vlasti u Vukovar. U studenom 1997. godine Vlada Republike Hrvatske osniva Nacionalni odbor za uspostavu povjerenja, brzog povratka i normalizaciju života, a 15. siječnja 1998. godine obilježen je kraj mandata UNTAES-a i ovlasti prijelaznog upravitelja. Vukovar je konačno vraćen u ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske. Dorime, interimo ad appare dorime, ameno, ameno, lanciremo, dorime, ameno, omanare imperavi, ameno, dimere, matiremo, ameno. Omanare imperavi, monare, ameno, omanare imperavi, monare, ameno, ameno dore, ameno dorime, ameno dorime, ameno dorime vero, ameno dorime, ameno dorime, dorime ma. Iako prepun dubokih ožiljaka, Vukovar stvara temelje svoje sretnije budućnosti. Cijeli je grad veliko gradilište na kojem je već obnovljeno 1600 stanova i preko 1000 kuća. Dobrim je dijelom obnovljena komunalna infrastruktura. Sustavno se oporavlja gospodarstvo s realnim optimizmom kako će Vukovar vrlo brzo biti jedno od željenih mjesta snažne poduzetničke aktivnosti. Usporedo s gospodarstvom oporavljaju se kultura, školstvo, sport. U Vukovar se vratilo 7500 prognanika. U Vukovar se vratio osmijeh.